Nakon što je klizište pokrenuto uslijed padavina prije mjesec dana ugrozilo kuću devetočlane porodice Muković u selu Murovci kod Novog Pazara, nosilac liste Muamer Zukorlić BDZ Sandžaka obećao pomoć kako bi se vratili u svoj dom kojeg su morali napustiti. Mi ćemo za početak preuzeti da uradimo ovaj potporni zid u visini u kojoj to bude neophodno, da se izbegne budući rizik. Porodica trenutno u privremenom smještaju, a klizište, ukoliko se hitno ne sanira, prijeti da se obruši. Kako kaže vlasnik Alija Muković, niko iz lokalne samouprave nije pružio pomoć, bez obzira na sva ranija obećanja. Istovremeno, Zukorlić ističe da se odazvao pozivu porodice, čija djeca već dva mjeseca ne idu u školu. Ovo je za početak samo jedan ljudski odnos, ništa više. Dakle, mi od vas ništa ne tražimo, mi vas ne uslovljavamo ni članskim knjižicama, ni glasovima. Ovo je, kaže, jedan od pokazatelja da će uvijek biti na mjestu gdje su građani ugroženi.